Lipa. Danas malo mjesto u zaleđu rijeke, na samoj granici sa Slovenijom. Mirno, uronjeno u prirodu i u još uvijek bliske odnose njegovih žitelja. Nekoć, poprište zločina, mjesto smrti i razaranja. Između danas i nekoć prostire se 75 godina dugo kolektivno pamćenje. Ono započinje datumom 30. travnja 1944. a sažeto je u sintagmi Lipa pamti. Lipa pamti pokolj, počinjen od strane nacista i fašista koji su ubili 269 lipajskih civila te čitavo selo spalili. U svijetu trenutne situacije sa pandemijom koronavirusa krenuli smo razmišljati na sljedeći način. Ostajući doma, te pridržavajući se mjera samoizolacije, u najvećem smo dijelu prepoznali osobnu odgovornost za tuđu dobrobit i sukladno tome počeli smo mijenjati svoje navike. Osvijestili smo moć kojom raspolažemo, a koja se temelji na dubokoj povezanosti između onog što ja činim i posljedica koje drugi zbog toga trpe. Velika je to lekcija koju za sada iznimno dobro savladavamo. No hoćemo li u budućnosti, nadajmo se što skorijoj, kada prevladamo tu opasnost koronavirusa, biti spremni održati istu razinu osobne odgovornosti u cilju općeg boljitka? Hoćemo li tada biti mudri pa ugrozu virusa prepoznati i u govoru mržnje? I u netoleranciji spram drugoga i drugačije? Hoćemo li u svakom pogledu nastaviti svojim primjerom mijenjati svijet? Sada kada naslučujemo da možemo. Ukratko ćemo vam predstaviti koncept muzejske publikacije naziva Kako Lipa pamti, 75 godina sjećanja na stradanje i proces njenog nastanka, kako bi ukazali da i muzejska struka, uz pomoć dizajna, može širiti prostor osobne odgovornosti te na temeljima baštine graditi mostove među ljudima. Svrha publikacije jest upoznati vas sa nositeljima lipajskog sjećanja, mjestima, spomenicima, ritualima koji su se kroz vrijeme u Lipi mijenjali. Upoznati vas sa stvarateljima lipajske memorije, preživjelima i njihovim nasljednicima, ali i povjesničarima, književnicima, novinarima, svima onima koji su smatrali nužnim u tragediji Lipe pričati. Ujedno, svrha publikacije je upoznati vas sa zajednicom, koja je bila spremna njihovu priču poslušati, sa korisnicima lipajske memorije. Kroz dinamičan odnos tih triju kategorija stvaratelja, nositelja i korisnika memorije, gradi se kolektivno sjećanje Lipe kao uvijek živa pojava. U publikaciji smo spomenutim kategorijama dodijelili crvene oznake kvadrata, trokuta i kruga, kako bi ih učinili što razumljivim i pristupačnim. Također, te su oznake pridružene svim materijalima objavljenim u publikaciji, jer smo ih na taj način htjeli razvrstati i interpretirati, ovisno o tome odnose li se na kategoriju stvaratelja, nositelja ili korisnika sjećanja. Primjerice, obitelj Maraš iz Ilirske Bistrice u Sloveniji značajno je zadužila lipajsku kulturu sjećanja. Upravo je Suzana Maraš u obiteljskoj fotografskoj radnji napravila duplikate fotografija stradanja koje je njemački vojnik nakon pokolja u Lipi donio na razvijanje. Potajnom izradom duplikata Suzana se osobno izložila opasnosti, a da to nije učinila, danas vjerojatno ne bi u muzeju imali fotografije koje najneposrednije svjedoče o tragediji Lipe. Maraževi su stvaratelji lipajske memorije i zato je njihovoj fotografiji pridružen kvadratić. No vratimo se malo unazad. Početna točka istraživanja bio je arhiv kojeg je Vinko Šepić Čiškin, dugogodišnji istraživač gubitaka NOP-a na području Liburnije, 2015. godine darovao muzeju. Nastavilo se i sa istraživanjem brojnih drugih arhiva, kako u privatnom, tako i u javnom vlasništvu, pa je prikupljen bogat materijal temeljem kojeg smo mogli ponuditi odgovor na pitanje kako Lipa proteklih 75 godina pamti. Prikupljeni materijal bio je iznimno raznovrstan, u rasponu od fotografija, crno-bijelih s početka prošlog stoljeća pa sve do onih suvremenih, novinskih članaka,
dokumenata, preko osobnih svjedočanstava, stručnih tekstova povjesničara ili likovnih kritika povjesničara umjetnosti, službene korespondencije, dječjih radova, nekada i danas, pa sve do memorabilija, poput znački, plaketa ili diploma. Kad se sve to stavilo na kup, našli smo se pred izazovom. Kako taj raznovrstan i slojevit materijal narativno i vizualno posložiti, sortirati i povezati u jednu jedinstvenu priču? Podsjetilo nas je to na izazov pred kojim se, vjerujemo, svi mi ponaosob znamo naći. Na izazov slaganja fotografija, sjećanja, isječaka iz novina, uspomena iz vlastitog života, života naše djece ili naše obitelji, i to na način da svima onima koji će doći iza nas prenesemo našu priču. Čim smo tim putem krenuli razmišljati o prikupljenim materijalima, nametnula nam se ideja albuma, spomenara, odnosno spomen knjige kao možda naše najučestalije prakse slaganja sjećanja. Koncept spomenara podrazumijevao je nekako i autentičnost u prezentaciji građe. Naime, što se o spomenarima radi? Uzima se raznovrsne predmete iz stvarnog života koji za nas imaju neko značenje, te ih se slaže na jednom mjestu. Svaki predmet ili zapis je unikatan i veoma osoban, te nosi obilježje vremena u kojem je nastao i osoba koje su ga stvarale. Na isti smo način i mi pristupili materijalu, pa u njega nismo intervenirali, nismo ispravljali manje pravopisne greške ukazivanjima, niti peglale fotografije ili ispravljale uši na dokumentima. Svaku sitnu nepravilnost uzimale smo kao vrijedan trag vremena. Koncept spomenara nametnuo je i slojevitost u interpretiranju sadržaja. Kao što u spomenarima naša ispisana sjećanja kombiniramo sa umetnutim fotografijama, izrescima iz novina ili posvetama dragih ljudi, pa ga možemo pregledavati na način da samo gledamo slike ili da samo čitamo članke ili samo rukom ispisane posvete, na isti smo način i mi postavili nekoliko paralelnih metoda čitanja publikacije. Tu su naslovi, podnaslovi, glavni tekst, biografije, naglašena svjedočanstva unutar glavnog teksta, vizualni materijali, članci i fotografije. Članke je moguće čak i pročitati ako netko želi dublje uroniti u sadržaj. Izvor za svaki materijal, odnosno legende. Uvećani citati, izvučeni iz glavnog teksta ili priloženih članaka, koji crvenom bojom te dirljivim sadržajem ukazuju na emotivnu stranu materijala. Prekriženo slovo O na razini tipografije, koje sugerira poništenje, te je diskretan, ali stalno prisutan podsjetnik na stradanje. Tu su i crvene oznake kruga, trokuta, kvadrata, o kojima smo već govorili. Od detalja istaknut ćemo i oblikovanje naslova poglavlja, koji su riješeni razradom već postojećeg vizualnog identiteta muzeja, crnim siluetama unutar kojih se naslovi razotkrivaju poput svjetla u mraku. I time polako dolazimo i do naslovnice, čiji je format izvedenica iz slova A, to jest motiva kućice kao vizualnog simbola memorialnog centra Lipa Pamti. Na naslovnici je naznačen i datum 30. travnja kao konstanta, kao referentna točka čitave memorije, a onda i knjige o njoj. Tu je još i lenta vremena. Rekli smo da Lipa Pamti već 75 godina. Htjeli smo kod čitatelja osvijestiti taj protok vremena, pa smo uz desni rub publikacije u svakom trenutku učinili dostupnima ove točkice. Prva je crvene boje i označava 1944. godinu, godinu stradanja, dok ostale označavaju one godine ili desetljeća koja se na otvorenim stranicama spominju ili obrađuju. Uvez smo tretirali kao svojevrsno ljepilo koje povezuje sva prikupljena sjećanja, pa ga ne skrivamo, već ga kao i materijale u publikaciji puštamo vidljivim i ogoljelim. Umjesto korica, publikacije smo odlučili staviti u kutije. Kao što smo nekada uspomene spremali u kutije, tako je i ova publikacija svojevrstan skup sjećanja spremljen, arhiviran u kutiju koja ih drži na okupu. Na svakoj se kutiji nalazi i osobna posveta Lipljana, kojom se oni obraćaju čitateljima
i pozivaju ih da se čitanjem knjige uključe u očuvanje lipajske memorije. Dragi čitatelju, moje je ime Vinko Simčić. Pripadam obitelji Liščankini. Rođen sam u mjestu Lipa 5 godina nakon stradanja. U rukama držite knjigu koja će vas provesti kroz 75 godina dugo sjećanje na stradanje Lipe. Ispričat će vam kako smo mi Lipljani očuvali uspomenu na dan 30. travnja 1944. kada su nacisti i fašisti ubili 269 naših sumještana. Jedan sam od 129 Lipljana koji pamte. I za kraj, vraćamo se na pitanje postavljeno na početku. Kako Lipa pamti? Pamti zahvaljujući Lipljanima, ali i svima onima koji su kao stvaratelji ili korisnici doprinijeli očuvanju lipajske memorije. Lipa pamti i zahvaljujući vama, budućim čitateljima, koji ćete aktivno promicati vrijednosti i poruke koje Lipa utjelovljuje, te prepoznati vlastitu odgovornost u zagovaranju mira i tolerancije.